Iako naši susjedi Slovenci dobro poznaju ljepotu naše obale i mora, samo malobrojni znaju za bogatstvo koje skriva naše podmorje. Upravo zato pripadnici specijalističkog ronilačkog tima grada Zagreba pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma već drugu godinu to nastoje promijeniti i našim susjedima približiti ronjenje i hrvatsku podmore. Upravo je ronjenje jedan od načina kako atraktivno produžiti turističku sezonu i privući goste da se i nakon ljeta brčkaju u našem moru. Cilj projekta je promocija ljepota hrvatskog podmorja, općenito Hrvatske kroz ronjenje i Jadrana kao odredišta ronilačkog turizma i općenito lokacije za provesti godišnji odmor. Dašak hrvatskog mora i podmorja bio je predstavljen u bazenu u Sevnici, naselju od 17.000 ljudi koje se smjestilo uz miran tok zelene rijeke Save. Sevnica je odnedavno planetarno procvala zahvaljujući Melaniji Trump. Ovdje u gradskim podrumima prva dama ima čak i svoje vino. No od vina stanovnicima je puno zanimljivija bila izložba hrvatskog podmorja. Svi zainteresirani posjetitelji mogu besplatno zaroniti pod punom ronilačkom opremom u kontroliranim uvjetima i uz sigurnost i instruktora ronjenja. Mi smo ovu izložbu osmislili na način da pokažemo i tu interesantnu stranu tog ronjenja, šta se sve može vidjeti pod vodom. Znači od životinjskog svijeta, od lokacija, a sve to nas čeka na hrvatskom Jadranu. Susjedi Slovenci nakon Njemaca najčešći su nam i najvjerniji gosti. Zelo veliko ljudi odhaja na morje, na hrvatsku obalu. Mnogo ljudi odlazi na hrvatsku obalu. Hrvatska nam je jako blizu, Zagreb nam je bliže od Ljubljane. Tako smo povezani i granice se ruše. Ljudi se ne obaziru na političke barijere, jer mi se družimo na drugim osnovama i to je jako pozitivno. Ronjenjem i ljepotama hrvatskog podmorja oduševljeni su bili u Koruškoj na Mariborskom pohorju, u mjestu Ribnica na 700 metara nadmorske visine. Ovdje je već drugu godinu velika ronilačka arena Pogleda u plavo bila postavljena neposredno uz skijašku stazu. Moram reći da rado odlazimo u Hrvatsku na more. Mi mora nemamo i jako smo zadovoljni da možemo roniti i ovdje, na takvoj nadmorskoj visini, i da možemo iskusiti ono u čemu možemo uživati na moru. U planinskom kraju, tradicionalno okrenutom ponajviše zimskom turizmu, sve je više ljetnih sportskih aktivnosti. Zanimljivo je domaćinom, je še kar velik pritok ljudi. Zanimljivo nam je ovo. Mnogo je ljudi i djece došlo iz cijele okolice Maribora, Prijevalja, iz cijele Podravske doline. Svi su došli ovamo roniti. Cijela Podravska dolina je blaže prisutna. Projekt je vrlo uspješan, veliki broj djece i mladih je zaronilo. Čak smo imali i jedno dijete od 3,5 godine i to je najmlađi naš ronioc početnik koji je zaronio u montažnom bazenu projekta Pogled u plavo. Ni jezične razlike roniocima nisu bile problem. Pa evo, pokazalo se da jezična barijera pod navodnim znakama nije uopće prepreka za ronioce i da se pod vodom svi jako dobro razumijemo. Ja, to je bilo tudi prvič, kad sam se sploh potapljal. To mi je bilo prvi put da sam ronio. Na početku sam se morao naviknuti na disanje i malo opustiti. Uživao sam i bilo je dobro. To je bila ful dobra izkušnja. Bilo je to odlično iskustvo, lijepo je to bilo vidjeti. Nisam imala nikakvih problema. Pač na začetku se moraš navaditi diha. Na početku se moraš priviknuti na disanje jer puno zraka izlazi. Zanimljivo je i za mene nešto novo. Kao danas je bila šansa, pa sam odlučio da vidim kako je to i za prvi put vrlo sam zadovoljan. Uvijek idem negdje u Hrvatskoj na more. Hrvatska ima prelijepo more, tako da se mi sviđa. Ako je u moru tako kao i u bazenu, bit će sigurno super. Da je u Jadranskom moru još puno bolje, vjerujemo da će saznati mnogi od velikog broja ljudi koji su ovdje ronili, a zbog čijeg je interesa ronilačka predstava trajala do dugo u noć.